Ove Nutella rolnice su ukusno slatko pecivo koje se vrlo jednostavno pravi i to samo od par namirnica koje sigurno imate u kući. Uz dijelu od miksera dodat ću 250 ml mlakog mlijeka, 50 g šećera i jedno pakovanje suhog kvasca. To ću ručno izmiješati. Dodati jedno cijelo jaje i umutiti kratko mikserom. Ovoj smjesi dodat ću i 250 g brašna. Ovoj smjesi dodat ću i 60 g butera da je ovako mekan. Sada ću u ovoj smjesi dodati još 250 g brašna i promijenit ću priključak. Stavit ću ovaj priključak za tijesto. Ovako umiješano tijesto sada ću samo prekriti plastičnom folijom i ostaviti na toplom mjestu da se odmara 30 minuta. Na blago pobrašnjenoj radnoj površini sada ću nadošlo tijesto kratko ručno izraditi tek toliko da se ne lijepi za ruke. Tijesto ću još malo posuti brašnom i razvaljati oklagijom pravougaonog oblika površine 40 x 50 cm. Zatim ću sa par kašika nutele premazati cijelo tijesto i odozgo posuti 50 g sjeckanog lješnika. Preko lješnika posula sam i jednom kašikicom cimeta da zamiriše. Sada ću sa ove uže strane zamotati tijesto kao rolat. Ovim štapićem obilježit ću tijesto na otprilike 5 cm razmaka i onda ću ga strunom prerezati na tom mjestu. Poredat ću ih u pleh obložen papirom za pečenje i ovako u sredini pritisnuti štapićem. Na kraju ću ih odozgo premazati sa dva žumanceta. Sada ću ih ovako preteti i ostaviti ih da se odmaraju još 15 minuta. Uključit ću šporet i ispeću ih na 180 stepeni Celzijusa otprilike 20 do 30 minuta. Ovu bijelu glazuru napravila sam od 150 g šećera u prahu. Dodala sam 3-4 kašike mlijeka. Sve izmiješala i sada ću premazati ovo pecivo sa ovom glazurom. Možete ih poslužiti odmah ovako tople. Nadam se da će vam se svidjeti ovaj recept. Hvala vam na gledanju i ljubim vas!